ima li konopa, ima li čega. Ima ovdje, na ima. Jel? Vespa klub Šibenik organizira prvi put reli susret ove godine koji idemo čirom priko Roškog slapa na Drniš i nazad za Šibenik. Jedna interesantna ruta koju će ljudi vidjeti i odraditi. Imat ćemo dodjele nagrada što je prvi put pokaj Vespa klubu Šibenik. Koliko vas je okupilo danas? 70 ljudi nas ima. Odakle su svi? I od cijele Hrvatske, iz Zagreba, Rijeke, Rovinja, Splita, Zadra, Podgora, Dubrovnik, Istra. Znači cijela Hrvatska je tu danas. Dobro. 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 Dobro.